Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Prvo, na početku emisije, koliko vas je čulo za Hrvatsku ekološku akademiju? Dalje, poznajete li Antu Pađena, kojeg pozdravljam u studiju Trend Radija? Prije svega, lijepi vam pozdrav. I vama također. Sad ćemo se svi bolje upoznati. Vi ste predsjednik Hrvatske ekološke akademije, a ista je udruga. To je udruga građana, intelektualaca, težaka, poljodjelaca, ljudi koji su možda shvatili ili će tek shvatiti, obzirom smo novi, što je to bombastično ime, ali zapravo iza toga se krije vrlo jednostavan princip očuvanja okoline i dolaska do profita, odnosno do svoje dohotka putem jednoga ovoga programa, ideje i tih projekata koji uz to idu. Svi će pomisliti da to su isključivo akademci, pa pojasnimo tko su članovi zapravo. Pa evo, ja ću ovako jednostavno reći, mislim da će to dobra slika biti. Članovi su od biskupa, od akademika do relativno običnoga djelatnika, dakle električara. Evo, to bi recimo bio raspon. Dakle, ovaj dijapazon jako širok i zapravo mi pozivamo obične građane, ljude koji shvaćaju da hodaju po zemlji koju mi uništavamo, a zapravo od nje živimo stalno i živit ćemo još x vremena, ja, mi pozivamo, evo kao udruga, svi neka se jave ako hoće, ako žele. Dakle, nije pretenciozno, konkretno, još jedan put ponovimo, Hrvatska ekološka akademija. Ona nije ograničena ni mjestom stanovanja, ni bilo čim drugim. Mi smo prisiljeni po zakonu, smo registrirani u Karlovcu, mi smo prisiljeni po zakonu ograničiti, odnosno u statut staviti područje gdje djelujemo. I mi smo to stavili, to je zapravo granica Gospićko-senjske biskupije, u koje ulazi, dakle, kompletna Gospićka županija, dio Karlovačke županije, dio ovoga Gorskog Kotara. Dakle, to je jedan dosta veliki prostor, 8600 kvadratnih kilometara. Evo, i to je zanimljivo za napomenut na početku emisije. No, isto tako možemo spomenuti da osim članova, vjerujem, imate i oni koji vas podupiru u radu, rekli bi simpatizere, a i ljude do kojih vam je, vjerujem, stalo, koji će se možda i javiti nakon ove emisije. Pa imamo mi dosta simpatizera, kako se kaže, i u okolici, u susjedstvu, u familiji, a i šire. Međutim, gledajte, osnovni problem, što mi svi, ja govorim općenito o Hrvati, mi odmah malo zaziremo i nemamo vremena za te neke stvari. Aha. Nama je vrijeme ograničavajući faktor, a zapravo jurimo za vremenom, a nigdje ne stižemo. Upravo tako, a još da i od tog vremena imamo i nešto novaca, pa bi razumio, ali nema ni šoldi. I onda kad nekoga pozovete, onda kažeš, joj, molim te, ja nemam vremena. Sve jasno, no vratimo se mi prvim danima Hrvatske ekološke akademije. Kako je uopće nastala, otkud ideja, kako je tekla realizacija, sve me zanima. Evo ovako, da što kraće bude, ali da slušatelji shvate. Dakle, u Rastokama, to je jedno predivno mjesto, ljudi ga poznaju, posle Plitvica, po meni najljepše u Hrvatskoj, dakle Skadinski Buk, Rastoke i Plitvice. To su tri točke u Hrvatskoj sigurno najljepše. U Rastokama i u Slunju je postoje, mislim, živi još uvijek gospodin iz Bazela, Dragan Hazer, koji je ideja davno bila za to da nešto napravi u tom smislu. A obzirom da se to poklopilo nekako sa mojim jednim projektom koji sam ja gurao prije 10 godina, zvao se Ekolika, i tu se unutra su se, kompatibilni su bili te ideje, to sve skupa, mi smo se sastali, nas nekoliko entuzijasta u Rastokama u mjesecu lipnju prošle godine, sjeli smo za stol, nas je bilo 10-15, razgovarali smo i odlučili da napravimo to što smo napravili. Registrirali smo se u Karlovcu, normalno sve registracija je uz neke male komplikacije prošle, trebalo je baš objasniti upravi, jer uprava teško shvaća, svi gledajte udruge, znate, oni očekuju da mi tražimo novce. Mi ne tražimo od nikoga novce. Od nikoga. Niti od članova, niti od... dobro, mi moramo po zakonu članarinu imati. Normalno. Ali zamislite, naša članarina je od 1 do 100 kuna godišnje.
od pozitivno. Dobro. Jedan doktor znanosti je platio 2 kune, recimo. Prekrasno. Nećemo ga imenovati. Ne, apsolutno. Ti govora. To je bila i malo i šala, ali to je tako, jel? To je tako. To bi bilo, znači, ukratko. To je to. Mi smo onda to razvili malo marketing, malo smo se potrudili, napravili program ovdje našim stvaranja, razradili te neke ideje, došli do kako se dojde do onog praga, kad smo zapravo, kako se to kaže, ja sam arhitekt, graditelj, napravili smo temelje. Ako temelji sad posle ove skupštine druge budu učvršteni još čvršći, onda će kuća rasti. Mi ćemo polako rasti, ja pretpostavljam i hvala Bogu da bude, i to ćemo pokušati napraviti što u našem programu piše. Kratka glazbena pauza, bit će zanimljivo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. U prvom dijelu emisije spomenuli ste Liku. No, vi živite u Zagrebu. Evo, područje... I rođen sam Zagrebčan. I rođeni ste Zagrebčan. Otkud ta spojnica? Pa gledajte, ukratko, ja sam zapravo jedan veliki hrvatski mješanac. Dobro, da čujemo. Jer ja sam rođen u Zagrebu. Moj jedan djed je Crnogorac, ali Međimurec. Moja baka je Slovakinja Mađarska. Moj tata je, međutim, Ličan, iz sela Podoška kod Gospića. I ja sam se osjetio nekako strahovito Ličanom, jer sam 45. godine, nakon kako su ono su govorilo preokreta, završio, morao sam iz Zagreba, mama me mozlala, morao sam kod bake u Liku biti. Bio sam tamo dosta dugo vremena i onda sam se zaljubio nekako na neki način, makar sam tamo, što kažu, krovo radio kod dječarac i čuo blago i orao, kopao, kosio, kako se to do svoje 18. Mm-hmm. godine, ali sam nekako shvatio to područje, emocionalno neki način me privuklo, i tako da sam ja zapravo svime zovu Likota i Ličan, jer sam krupan, malo imam 100 kila, onda svime ono Ličan. Međutim, ovo je istina što sam rekao. Da, u stvari onda se neki čude još dan danas zašto evo Ante teži tom kraju, a u stvari sve je mladost odredila. Kordun, Lika, Gorski Kotar, danas, kako gledate na to područje? Znamo da je tu i politički razlozi, i sve skupa. Ovako, prvo, ova akademija, ili reći bolje će škola, ona nema nikakve veze s politikom. To sam pretpostavio. Mi smo, nas politika, barem mene i mnoge naše članove, uopće ne interesira ni u jednom obliku. Možda samo to što smo mi svi patrioti, građani Hrvatske, volimo Hrvatsku, volimo domovinu i tako dalje. Dakle, nas politika ne zanima. Gorski Kotar je već počeo biti zagađivan, bi rekli, ajde tako, poljušen, od svjetlosne poljucije do materijalne, do smeća, do bilo čega, to je počelo. Kisele kiše uništavaju šume, dakle, to je već počelo. Kordun isto ima svoje te iste probleme, to isto ima i Lika. Međutim, ima jedna stvar koju smo mi uočili, članovi, to je da je taj područje, to 8600 kvadratnih kilometara, virgo intakta, jer je, kako ima u svakom zlu nešto dobra, jer su ratovi, migracije oslobodili taj teren da je on čist ko suza. Vrlo rijetko imate takve prostore u Europi čiste kao što je to. Dakle, potpuno nezagađen. Vidim od Karlovca, gotovo, mislim, recimo, ajde od Slunja pa do Gračaca, vi nemate zagađivača. Sitno nešto, to je to, se vrlo lako sanira. Zato se mi danas kupamo na Korani, bez problema. Da, i na Mrežnici, na Korani, na Slunčici, i gdje hoćete. Ako nekad smo se kupali Plitvičkim jezerima, se nam dozvolili, sad ne dozvole više, tako dalje. Dakle, to je razlog zašto je područje to i zašto je ta Hrvatska ekološka akademija momentalno koncentrirana na to područje. I mi sad želimo i taj dio Gorskog Kotara, i Kordun, i Baniju, i tako dalje, područje to pokušati, da ne ponavljam se, zaštititi, ali usto da se napravi ona ravnoteža koju je priroda stvorila, to znači uzmi od zemlje i od prirode toliko koliko ti treba, da bi je zaštitio, a to su 3 osnovna resursa, voda, zrak i tlo. Ako to ne zaštitite,
civilizacija propada. Mi smo gotovi. Rastoke su, spomenuli smo ih i danas, sin, može li se unaprijediti korisnost takve ljepote? Kada smo spomenuli područja Gorski Kotar, Lika, Kordun, koja su slabo naseljena, jesu čista, ali slabo naseljena. Isto tako kad kažem korisnost takvih ljepota, počevši od rastoka, da li razmišljate o korisnosti, znači o zaradi, i da bi usmjerili ljude, to jest da bi približili ljude udruzi koji će stvarno pametno to znati iskoristiti? Apsolutno je to. Evo gledajte, to ću opet reći jednostavnim rječnikom. Vi, ja, mi svi, mi hodamo po zemlji, po našem tlu, koje nam, ako nije asfaltirano, po našem tlu i mi gazimo po novcu. Jel tako? Mi gazimo po novcu. I fulamo ga konstantno. Mi non stop, mi dižemo pogled u zrak, u avione, u ne znam, u što god hoćete i u našu tehnologiju koja je strahovita, telekomunikacija osoba, a mi ne shvaćamo da po zemlji kad hodamo, hodamo po novcu. E sad, kako se sagnuti i podignuti taj novac, kako ga zaraditi, kako ga uzeti, to bi bila možda sukus naše želje da upoznamo ljude. Da shvate da oni mogu na vrlo malom području, na vrlo malom zemljištu, na svom takozvanom OPG, kako se to kaže, ali vrlo malom, da mogu zaslužiti, ali oni ne mogu zaslužiti džip, ne mogu zaslužiti jahtu, ne mogu zaslužiti, ali mogu zaslužiti da normalno lijepo žive. Zato ću se vratiti udruzi građana koji između ostalih, rekli smo, čine domoljubi, stručnjaci, umjetnici, da ne nabrajamo dalje. Obično se takvi na nacionalnom nivou sukobljavaju. Kod vas je izgleda onda ipak sve drugačije, ili baš težite tome? Mi težimo. Do sad je tako da ti ljudi, obzirom da nisu još došli u bilo kakvu konfrontaciju oko neke ideje. Mm-hmm. Jer problem je kod nas Hrvata što vi kažete jedno, ja drugo, i mi konsenzus tešno. Mi ne, naprosto vi tjerate svoje dalje i ja tjeram svoje i nikako da kažem, čekaj, ali u sredini postoji istina. Uvijek je u sredini istina. Dakle, ovi ljudi koje sad mi okupljamo, koje poznamo, koji su naši poznani, pa su prije sve prijatelji, poznanici, tražimo, molimo, kumimo, oni još su tek ušli, ali možda nisu svi shvatili to što bi mi željeli. I sad na ovoj drugoj skupštini, koja je jako važna, 28.4. u Rastokama, odnosno u Slunju, to ćemo mi pokušati te ljude upoznati, ali smo pozvali i građanstvo, ljude koji nisu članovi. Plakati će biti u Karlovci, u Slunju i Ogulinu i ne znam, Saborskom, svi će biti plakati, da pozovemo što više ljudi, da pokušamo objasniti u čem je poanta te jedne udruge koja je to se rodila prije par mjeseci, prije godinu dana, recimo. Da, znamo da nije glavna poruka, ali možda će ipak ovaj drugi dio emisije biti zapamćen po tome. Da, mi hodamo po novcu, možda će to biti razlog za privući mnoge zainteresirane za pozitivno razmišljanje. Kratka glazbena pauza, nastavljamo ubrzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ante, odgovorite mi konkretno. Ekološki čisto područje, bogato resursima, tu mislim i na Gospićko-senjski dio, zove na dodatne napore. Što bi naveli kao najbolje odrađeno do sada, što vam je najveća želja za učiniti dok vodite Hrvatsku ekološku akademiju? Ovako, u ovih nekoliko mjeseci, obzirom na tu registraciju, članstvo i ostalo, mi niti jedan projekat nismo realizirali. Okej. Okay. Ali u našem programu, u ovoj jednoj knjižici koju ste i vi vidjeli, koju ste prostudirali i tako dalje, mi smo točno naveli kakav je naš način da ti projekti krenu. Užasno puno tih projekata i ideja ima. Ljudi nam je isto donose, ljudi nam govore, jako puno toga ima što bi se moglo uklopiti u okvir Hrvatske ekološke akademije. Međutim, mi smo shvatili to što i vlada i naša zemlja pričala je čak i za vrijeme stare ove Jugoslavije prije. A to je uređenje katastra i knjiga. Morate shvatiti, niti jedan projekt, ama baš ništa, ništa ne možete početi ako nemate uređeno tlo po kom hodate. Vi naprosto ne možete napraviti ništa. Nama su mnoge investicije na nivou države i ostale propale, koliko slušamo, jel? Zbog takve stvari. Uh-huh. E šta smo mi sad prvo napravili? Nama je prva točka na skupštini, nakon što se upoznamo i tako dalje, je, ja sam to nazvao, inventura zemljišta.
To je možda čudan naziv, ali gledajte. Inventura znači prebrojavanje i opisivanje itd. Mi bi željeli da na tom području 8600 kvadratnih kilometara ljudi počnu razmišljati šta oni posjeduju, bili oni u Australiji, u Kanadi ili ovdje, ili u Zagrebu, ko ja. Šta posjeduju? Ja sam ustanovio, zahvaljujući radu sa biskupijom kao arhitekt graditelj, ja sam ustanovio, prolazeći kroz sva naselja kompletnog tog područja, kompletnog, i ja sam ustanovio zapravo da je to apsolutno neiskorišteno, to se zna, to vidi svaki iz aviona, kako se to veli. Ja sam shvatio da zapravo je osnovni problem taj pravno-imovinski, i odnosno zemljišno-knjižni i katastarski uvjeti i točno prebrojavanje. Da se kaže, makar to postoji u katastru, niko to ne poštuje. Ovo je livada, piše ČKČ, ovo je šuma, ovo je rijeka, razumijete, to naprosto mora inventura, to bi država trebala napraviti, to već 20 i nešto godina, ali nije napravila još uvijek. Nažalost. Ono što mi imamo od Marije Terezije ili još od Venecije u Dalmaciji, to su nama zapravo knjige zemljišne. E sad, kad bi počeli od toga, onda idemo ljudima direktno u kuću. Pokušat ćemo direktno u kuću ljudima dolaziti na način da u svakom mjestu, malo većem, dakle Slunjin, Saborsko, Otočac, Gospić, Brinje, Gračac, će biti, ako budemo mogli, naša ispostava bit će, kako su nekad govorili, ćelije. Znate, svi teroristi imaju ćelije. Okej, jasno. Dakle, mi ćemo imati ćelije od jedno, dva čovjeka koji će, ako su simpatizeri, i molit ćemo i da oni na bazi programa odlaze. Jer ja sam 100% uvjeren da i postoje ljudi koji imaju zemlju, i sad je imaju, i doma su, i zapravo, ne znam, jutro, dve, pet jutara, ništa na njoj ne rade. Ne zato što oni ne bi htjeli, jer naprosto što je niko nije to organizirao način da oni shvate, pa joj čeka, to može se tako napraviti. Naprosto... I tako se stvara pogrešna i građa mentaliteta. Je, sigurno. Zar ne? Da, sigurno, apsolutno. Evo, nama je to prva i osnovna stvar. Kad to uspijem, ako to uspijem nakon ove skupštine, tokom ove godine i sljedeće, ako to uspijem napraviti, onda ćemo mi apsolutno postići 100% uspjeh, jer će se ljudi početi vraćati tome da shvate. Ja ću vam vrlo jednostavno reći. Možda je ključna riječ koncesija. Shvatit će čovjek koji ima tri, jedno jutro nekakve šumetine, livade, da na tom mjestu on može kroz x godina dobiti 100 ili 500 ili 1000 ili 5000 kuna mjesečno. On će to shvatiti, jer naprosto kad onaj ko dođe počne iskoristavati dio njegove livade, on će naprosto, na koji način, to je sigurno veliki problem u našoj zemlji kad se ne može organizirati, ali se da organizirati. Ako ljudi to shvate da on može na neiskorištenom dijelu svoje zemlje dobiti mjesečno od 100 do 100.000 kuna, na pamet sad moram bubnuti, onda će on reći, čeka, nije to baš tako bezvezno, nije to Martin Oblacima, nije to to. Pametnom dosta, ali emisiji još nije kraj, još imamo nešto malo vremena. Vi ste arhitekt u mirovini. Što bi voljeli po tom pitanju arhitekture doživjeti na području kojeg pokriva za sada udruga? Pa gledajte, prvo, pošto sam radio za Gospićko-senjsku biskupiju, onda sam shvatio, zahvaljujući biskupu Bogoviću i ovim ljudima koji tamo rade, onda sam shvatio da se trebaju baština crkvena obnoviti. Ne zato da bi crkva rekla to je moja ili ne neko, nego da ti ljudi koji su ipak vjernici, moramo to reći, ta vjera nas je čak možda i spasila, onda ja smatram da se ti objekti moraju restaurirati, obnoviti. Osim toga, prije krvavske bitke u Lici kod Unije je bilo zamaka, navodno 70 zamaka naših knezova, Frankopana, ovi oni, koji su bili odlično građeni, koji su bili zapravo i zaštita i tako dalje. Međutim, to su sve razvaline. To su sve Bogom dano za obnovu, za arheologiju, za turizam, za što god hoćete. Dakle, to u području arhitekture i povijesti arhitekture. U modernoj arhitekturi zapravo ne bi ništa htio reći, zato što neka se obnove, ako je moguće, autohtone stare kuće, ako može čovjek obnoviti i napraviti svoje nekakvo gnjezdo, bi čovjek rekao, kao što to ljudi u svojim nekim familijama već imaju u Lici, i to je dovoljno. Uz ono što još smatramo dalje, to su stočarstvo, poljodjelstvo, šumarstvo, speleologija, zdravstveni turizam i tako dalje.
Da, možda evo pitanje za kraj uz vašu završnu riječ i poziv priključenju udruzi. Čovjek je vidio predivnu planetu, iščitavam iz knjižice svoju planetu iz svemira. Koliko je dajete života na sve globalne gluposti koje nas okružuju, od zagađenja preko ratova do ne znam čega? Vrlo teško pitanje i vrlo težak odgovor. Ali postoje samo dvije alternative. Jedna je da ova tehnologija, ovaj pod navodnicima napredak u svim područjima znanosti, tehnologije i proizvodnje hrane raste dalje na ovaj način, ali pritom uništava ono po čemu se gasi. Odnosno uništava i zrak, i vodu, i ovaj tlo. Dakle, ako dalje tako nastavi. A drugo je da se povrati, znači drugi način je da cijeli svijet, evo sad se opet sastali su se u vezi ovoga plinova, dakle, da cijeli svijet shvati da je narušio ravnotežu koju je priroda, ja kažem Bog, jer sam vjernik, ali priroda dala čovječanstvu. Ta ravnoteža je od industrijske revolucije narušavana pomalo, a sada je u 20. stoljeću i 21. apsolutno strahovita. To je takvo narušanje ravnoteže. Nitko se ne pita zašto sad nam po takvi tsunami i takvi potresi koji po 300.000 ljudi... Prošli tjedan, dva. Opet. Kako? Nitko ne razmišlja o tome. Oni kažu, znanstvenici, da, pomiću se ploče, ovo. Sve je to istina. Ali ima jedan fizički zakon poznati. Da hlađenje ili grijanje tijela produžuje ili skraćuje to tijelo za x milimetara ili centimetara ili kilometara. I ta energija koju mi zapravo ne poštujemo, jer smo za 2 stupnja povećali temperaturu ogromne kugle, za nas ogromne zemaljske kugle, možete si misliti koje su to sile kad vi za 2 stupnja povećate temperaturu jednog ogromnog masivnog objekta. On se mora stezati ili rastezati, on mora nešto, on radi nešto. Da ne govorim o topljenju Antarktika i Arktika. Naravno. Da ne govorim dalje o dizanju more, tako da je, tako da je. Dakle, mi smo narušili ravnotežu, imamo samo dvije alternative. Jedna je dalje nastaviti tako, a druga je da se povratimo ne u srednji vijek, naravno, ne u predinstitucionalni, ali na način da tu ravnotežu pokušamo održati. Evo, naša akademija je zapravo u svojoj ideji bi htjela da taj mali dio zemaljske kugle, to znači 8000 koliko ima kvadratnih kilometara, da na tom dijelu pokušamo napraviti tu ravnotežu između dohotka i profita i korištenja zemlje, zraka i vode. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Molim lijepo. Dajan Radio. Najbolje.